došao ljudi, druga ili koja godina, treća ove godine, već treća, majko. Zima, lijep dan. Može. Evo nas na Svetom Juri, okovanom ledom i snijegom, na 1762 metra nadmorske visine. Djelatnici odašiljača i veza dolaze na smjenu. Koliko vam je trebalo od ozdo uz konope? 45 minuta je trebalo uz konope po ovakvom lipom i krasnom vremenu. Ali snijega ima? Snijega ima dosta, danas je iznimno lip dan. Koliko snijega ima? Prosjek je 80 cm, nanos ima 2,5-3 metra. Temperatura? Minus 6 cirka. I koliko ostajete ovdje? 4 dana. I onda dolazi druga smjena? Tako je. Je li vam dosadno ovdje? Ne, nikada. Kažu da je ovo radno mjesto na najvišoj visini. Na najvišoj, je. Mjesto na najvećoj radnoj visini u Hrvatskoj. Dobro, ali Sveti Jure je 1762 metra, no međutim, ova krajnja gore točka odašiljača je još... 98 metara. Znači, to je najveća... Pa, točka u Hrvatskoj. Kad je ovako lijep, zimski, sunčan, burovan dan, sa Svetog Jure vidite... Pa do Italije. Do Italije? Do Italije. Ovako se, sad možda ne, zbog malo omarine, inače ujutro ranije sa burom se vidi do Italije. Znači ne samo Makarsko primorje, Zagora, Hercegovina, sve vam je na dlanu? Puno dalje, puno šire. Ipak je osvjetljeno. Gorska služba spašavanja ne miruje niti u ljetnom, a ni u zimskom periodu. Što je danas u ovim ekstremno zimskim uvjetima bila vaša zadaća? Pa danas, današnja naša zadaća je bila osiguranje uspona na Pijokovski vrh Svetog Juru, to jest na odašiljača i veza. Znači, radili smo smjenu, pratnju njihovih djelatnika, što radimo svako 4 dana u zimskim uvjetima. Za vas navikle na ove uvjete, je li to teško? Pa mislim da nije teško, ali evo, iziskuje jednu pažnju i opreznost. Mislim, ovo je sve opasno. Čim smo mi pozvani za osiguranje, zna se da su uvjeti opasni. Znači, ovaj današnji uspon je bio iznimno opasan, ali za nas lak. Mada je vani minus 6 ispod nule, imamo sunce, savršen je dan i sve je prošlo glatko. Ali cijela padina od 300 metara je okovana ledom i najmanja pogreška, znači kovna može biti.